U sklopu projekta Zajedno za kvalitetniji život slijepih osoba u lokalnoj zajednici u 2 lepoglavska vrtića i Višnjičkoj osnovnoj školi održana je radionica na kojoj su se mališani upoznali s problemima s kojima se u svakodnevnom životu susreću slijepe osobe. Mališani iz dječjeg vrtića Runolist u Žarovnici s velikom su pozornošću slušali tete Andreju i Zrinku iz Hrvatskog saveza slijepih kako ih upoznaju s problemima s kojima se slijepe osobe svakodnevno susreću, načinom na koji se kreću, čitaju, igraju, te kako im oni mogu pomoći. Pritom su puno naučili. Da pešovi vodi po cesti. Može u kino i po cesti. A koga oni vode po cesti? Koji ljudi koji ne vidu. Kaj si još ti naučila? Ti si probala hodati sa štapom? Da. Kakav je to osjećaj kad ne vidiš ništa? Nije dobar. Da ti bilo teško? Da. I kaj vas je još naučila teta kako možete pomoći slijepim osobama? Možeš im pomoći da se kreću, da hodaju? I da ih vodiš. Kaj mi još možeš im možda neke pročitati kad oni ne mogu? Priču. Pa moram reći da je sa ovom populacijom najmlađih zahtjevno raditi u smislu morate držati njihovu pažnju. Kako držati najbolje pažnju? Biti im zanimljiv. Sad moram reći da je vidljivo iz ovih edukacija da stvarno nemaju predrasuda jer sve žele probati, sve žele popipati, sve žele ući u cipele toga nečega što se dešava. Najmlađi vrtić na području grada Lepoglave rado sudjeluje u ovakvim projektima. Kako ističe ravnateljica Vesna Galović, vrlo je važno da se od vrtićke dobi razgovara o ovakvim temama. Mi smo sretni što nam se to poklopilo sa temom koju je kolegica imala, mlada kolegica koja radi s nama, koja je imala na stručnom u Zagrebu i vrlo uspješno onda to odradila. Polako je počela i našu djecu upoznavati s tom tematikom jer također nastojimo i djecu sa teškoćom, bilo kojom teškoćom u razvoju uključiti u naše programe. Osim u Žarovnici, ova je radionica koju su zajednički organizirali Udruga slijepih Varaždinske županije i grad Lepoglava održana u dječjem vrtiću Lepoglava i osnovnoj školi Izidora Poljaka u Višnjici. Meni je jako drago da je grad Lepoglava kao jedinica lokalne samouprave zapravo prepoznala svrsishodnost i korisnost ovakvih projekata, čiji je zapravo cilj senzibilizacija za problematiku sljepoće od najranije dobi, jer je to zapravo doba kad nemamo predrasuda i kad je najbolje zapravo informirati, upoznati djecu sa onim osnovnim, naravno svim onim što je pristupačno njima i što mogu shvatiti. Drago mi da je Udruga slijepih prepoznala zapravo ne samo mogućnost suradnje sa gradom, nego da je već i ona napravila taj određeni iskorak zbog kojega smo zbilja ponosni na tu suradnju i na vrijedne volontere koji su svima nama zapravo, da se slikovito izrazimo, otvorili oči za neke stvari koje su jako, jako važne. Posebno je dobro da klinci zapravo uče, gledaju, vide i shvaćaju neke potrebe koje imaju drugi ljudi i koji put bi mogli svi skupa učiti od njih. Oni toliko jednostavno i prijemčivo gledaju to i pokazuju nam zapravo smjer kojim bi trebali mi veliki zapravo se malo drugačije ponašati. Radionice su održane u sklopu projekta Zajedno za kvalitetniji život slijepih osoba u lokalnoj zajednici, kojemu je grad Lepoglava dodijelio potporu od 10.000 kuna.